Akcija koju ćete poduzeti vrijedi puno više ako je usidrena u sada i oslobođena svih okova očekivanja. Nemojte je tretirati kao sredstvo za cilj. Napravite iz čiste radosti. Jer sve ovo nezadovoljstvo i negativnost, to je bolest našeg planeta. To je pravo zagađenje, to je prava kontaminacija. Znači da planet ne treba spasiti mi gledamo sad imamo previše plastike, pa sad ćemo uništiti planet ili ne znam, diže se temperatura klimatske promjene, to će nas uništiti. Briga planet. Planet je preživio udare kometa, vulkanske erupcije, potrese, tektonske poremećaje, svašta je planet preživio i preživit će. I ako mi sutra nestanemo, on će se oporaviti u šta znam, par stotine ili par tisuća godina, sve jedno. Prava kontaminacija koju mi radimo u ovom planetu je energetska kroz nezadovoljstvo, kroz negativnost, kroz cinizam, to nema nikakve veze sa bogatstvom ili sa standardom života. Ljudi misle da njihova sreća ovisi o, sreća ovisi o okolnostima. Ali ako malo bolje pogledate, te okolnosti se stalno mijenjaju. Jel' tako? I zato vam nudim trik. A trik je toliko jednostavan, da će vas cipela kako sad je pokaže. Trike da budeš običan. Da budeš običan. Kaže Lao Tse, budi dolina, ne budi planina. Budi dolina u svemiru i onda ti sve dođe. Surađuj sa životom. Prihvati svoje nedostatke. Oni su najčešće umišljeni, ali možda i nisu prihvati svoje nedostatke i radi s njima, surađuj s njima. Ok, možda nemaš jedan prst, to je izazov. Nećeš biti vrhunski pijanist, ok. Šta je druga sljedeća stvar koja te veseli? Pusti sad, ja bih htio biti pijanist, ali ne mogu jer nemam prst. Ok, nemaš. Šta ćemo sad? E, nađi neki drugi način da ispoljiš vani svoju radost kreacije, kreiraj nešto drugo sa velikim veseljem. I negativne okolnosti tretiraš kao priliku za učenje. I u najgorom slučaju kažeš, ako baš ništa drugo ne radi, i ovo će proći. To je ključ. Neotpor, neprosuđivanje, ne otpor, ne na cilj, ne inzistiranje na cilju. Samo radiš ono što ti prirodno dolazi iz tebe bez ikakve hvale, samo hvale, ja sam velika facer, ja to mogu, ili bez ikakvog kuđenja, ja sam, ja sam loš, nesposoban, ja to ne mogu. Samo surađuješ sa okolnostima. To je vanje. Zamislite astronauta koji gleda zemlju. Ona je istovremeno i dragocijena jer ona je njegov dom, dole moj obitelj, i potpuno beznačajna kad se okreneš oko sebe vidiš tu ogromnost svemira, ta plava točkica dole je nebitna. E, ista stvar vrijedi za svakog od nas. Ti si beznačajna točka o kojoj ovisi cijeli svemir. I kad dođeš u centar tog paradoksa, kad sjedneš u središte tog paradoksa i shvatiš da si istovremeno ključan, najvažniji u svemiru i da je tvoj život apsolutno ima beskonačnu vrijednost neprocjenjivu vrijednost i istovremeno si beznačan ako sutra nestaneš, nema veze to te odvede u jedan unutrašnji prostor, to te odvede u balans to su dvije suprotstavljene sile u jednoj sili ti si najvažnija stvar u svemiru i cijeli svemir ovisi o tebi i ti utječeš i na prošlost i na budućnost i svaka tvoja akcija se reflektira na generacije iza tebe i istovremeno si potpuno beznačan Čak i ako sutra samo nestaneš, svijet će nastaviti bez tebe. To te dovede u unutrašnji prostor tišine gdje si oslobođen od potrebe da te svijet ispuni i pokaže ti svoj, tvoj smisao.